I to jutro sam onda išla samo provjeriti da vidim uopće gdje sam. I upravo sada, kad sam tu ponovo, sjećam se da tada kad sam po prvi put u stvari ugledala svjetlost dana, da sam vidjela da ovdje ispred, ja mislim da je ovaj drugi po redu ili treći, ne znam sad točno, hangar, stajalo jedno naši 15-ak ljudi, vjerojatno možda i 20, sa ovako podignutim rukama prema tamo, leđima su bili okrenuti, nisam nikog mogla prepoznat ko bi to mogao biti, ali sam prepoznala trojicu ljudi, jer su to bili lokalni naši Srbi, čak što više moji susjedi u ulici gdje sam svaki dan prolazila. Smiljanić Rajko, koji je bio u civilu odjeven, Ikač Mile i jedan koji je bio u šarenoj uniformi sa kalašnjikovim na leđima. Mislim da se zvao Boća ili nadimak mu je tako nekakav. Ti ljudi, osim toga koji je bio u uniformi, su i danas ovdje. A on je, taj koji je bio u uniformi, on je pobjegao u Srbiju, ali taj Smiljanić je i danas ovdje i jedan veliki poduzetnik koji i danas sad, nažalost, evo, koristi ovaj prostor kao svoje skladište. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Karolina Vidović-Krišto s Hrvatske radiotelevizije. Vi ste? Mirko. Mirko, je li znate što su nekad ovi hangari bili? Pojma nema. 91. Čuo sam, ali ne znam stvarno. Zoran. Zorane, je li znate što je 90-ih za vrijeme Domovinskog rata bilo u ovim hangarima? Ne znam, nisam ja iz Vukovara. A odakle ste? Pa tu tamo iz sela jednog, nemam vremena, moram raditi sam. A je li znate da je ovdje 91. bio najveći koncentracijski logor nakon Drugog svjetskog rata? Zoran, ne znam ništa. Ne bih komentarisao ništa. Ne samo hrvatske nacionalnosti, sve ono što je bilo nesrpsko. Tu je bilo i Vukovar, inače grad gdje je živjelo najviše manjina, 21 manjina je bila prije ovoga rata živjela u Vukovaru, što znači da svi oni koji su se priklonili hrvatskom življu bili su ovdje zatočeni, zarobljeni i nažalost mnogi nisu preživjeli ovaj logor. Vi ste preživjeli ovaj logor, vi ste svjedokinja i vi i vaš muž bili ste ovdje zatočeni. Ne moj suprug, nego samo ja. Njega su ranije, kako je bio pripadnik Zbora Narodne garde, pa je bio na ovom području, pao je u ruke Srbima, što četnicima, što lokalnim Srbima ovdje iz Vukovara. Taj dan su i njega i njegove prijatelje maltretirali na sve moguće načine. Njega osobno su razapeli na vagon. Prijatelji njegovi suborci su sutradan pokušavali, više nisu mogli slušati to maltretiranje i sve preko Motorole su se čuli s njima. Oni su govorili, evo sad vam šalje vam granate, jer su ga prvo vezali za cijev tenkovsku, pa su iz tog tenka pucali prema našima i onda su ga iza toga razapeli na vagon i iz tog tenka pucali u njega sutradan u 11 sati, gdje je tijelo raznešeno, sve bijelo, ostale su samo ruke. 18. smo svi ovdje od bivše JNA zarobljeni i dovedeni u ovaj sabirni centar. Mladi, teški sa 14, 15, 16 godina, starci od 70, 80. Odvodili su ih, ulazili su sa crnim kapama na glavama, prozivali kad bi se taj javio ko je, onda su ga odvodili, neko se vratio, neko se nije vratio, čuli su se pucnjevi, čuli su se zapomaganja, vrisak. Mislim, jedna prestrašna noć gdje se čulo njihova divljačko veselje kad bi nekoga ubili. Lavež pasa,
vrisak i za pomaganje. Može li iko zamisliti stravičniju scenu? I došli ste u Zagreb. I došla sam u Zagreb da me gospođa našla i smještaj i sutradan je pronašla i moju djecu i dovela ih i taj trenutak nikad neću zaboraviti. Kad sam vidjela svoje cure. Jedna je tada išla prvi srednje, jedna drugi. Zagrlili smo se i samo smo plakali. Bili su sretne što me vide, a istovremeno sam čula njihovo pitanje, šapat na uho. Mama, je li istina za tatu? Sve što sam imala snage, rekla sam da. Jesu li one znali što se vama dogodilo? Ne. Teško je uopće pričati. Jer ovdje su se strahote događale. Prestrašno je. Divim se svim ženama koje su mogle hrabrosti reći šta im se dogodilo. Jer kad je žena ponižena na onaj najbešćutniji način, mislim da je gore od ikakvog ubojstva. Ja vjerujem da će puno žena ponijeti to sa sobom u grob. Iz mnogo razloga. Ja vjerujem da je prestrašno ostaviti to spoznaju svoje djeci. Da ne žive u mržnji, možda pomisli za osvetom. Neka odrastaju zdravi za budućnost njihove djece. Jer velika je cijena koja je plaćena za tu slobodu.